11. kolu protiv Šibenika upravo ovdje na Šubićevcu. Vidjet ćemo Jolarđu u malo većem i bogatijem izdanju. Počelo je drugo polovrijeme, tako da za Šibenik, Đaković, Rom, Mislav Matić, Bernardo Matić, Stefan Perić, Mina, Skorup, Rak, Dolček, Čop i Araj, dok je s druge strane kod Gorice, Žiger, Kejta, Vojtko, Jovičić, Vage, Pršir, Kapulica, Jurić, Vujnović i od prvog polovremena igrač koji je ušao umjesto ozlijeđenog Kruca, tu je Saša Marjanović, te sada Tairis François ostao je u svlačionici, umjesto njega ušao je Edin Jularđija. Razgovor Patrika Kolarića i Denija Jurića. Deni Jurić je u stvari svoj najbolji put, recimo to tako, kroz karijeru upravo počeo graditi kroz Šibenik. 37 nastupa, 11 pogodaka u narančastom dresu, nakon kojeg je krenuo put Zagreba, krenuo put Dinama prošle sezone. Kapulica, Vage. Evo prostora za ići jedan na jedan. Vage će centrirati prema drugoj vratnici. To je malo prejako, ali ostaje lopta u igri. Odbit će se do Kejte. Kejta, ubačaj lijevom nogom od bloka, odlazi u prvi ubačaj iz kuta na dvoboju za Goricu. Prvi korner uopće u drugome dijelu. Jedan igrač Šibenika, Vreba ovdje oko centra, dva igrača Gorice staće u njegovu blizinu, a centar šute će ići na prvu vratnicu, to je otklonila obrana narančastih, a ovaj udarac, budite sigurni, neće završiti u našem izvještaju. Kreće novi napad Šibenčana preko Mine i odmah duga lopta prema Čopu. Čop za Araja, Araj i Čop tu na lijevoj strani u igri 2 na 2, ulazak u sredinu, pa onda Dolček, krasna lopta, Dolček 1 na 1, Dolček za 1-0, vodi Šibenik od 48. minute. Gledatelja večeras stiglo je na Šubićevac pogledati ovaj potez, ovaj trenutak Ivana Dolčeka na početku drugog poluvremena za vodstvo Šibenčana od 1:0. Eto, napokon se otvorila utakmica, napokon se utakmica mora otvoriti. Sada sasvim sigurno Gorica još mora više krenuti ofanzivnije. Araj u sredinu, Dolček fenomenalan potez, izbacio ovdje Vojtka, izbacio Jovičića, prošao između njih dvojce i na kraju potkopao Žigera, postigao zgoditak za vodstvo Šibenčana. Dolčekov treći pogodak ove sezone u svim natjecanjima, zabio je Hajduku, zabio je Varaždinu u prvenstvu, on i Delić sada imaju isti broj zgoditaka, Delić je svojih tri zabio protiv Jadrana iz Poreća, protiv Varaždina, protiv Gorice, a eto sada, kažem, do trećeg u svim natjecanjima dolazi i Dolček. I kažem, htjeli to ili ne htjeli, sada se utakmica mora početi mijenjati, sada se mora Gorica još ofanzivnije postaviti i sada će morati, naravno, tu još vrebati iz pozadine, vrebati kontre, Šibenik, tako da sve u svemu. Odlična stvar za ovu utakmicu, za dvoboj u kojem nismo vidjeli pa gotovo ništa. U prvih 46 minuta je taj rani pogodak u drugome dijelu, ne bili naravno sada sve ipak krenulo u nekom drugom smjeru. Jularđija za Kejtu. Još jednom Jularđija, pa onda Jovičiću se odbija lopta, ide prema Marjanoviću. Ponovno Jovičić, spuštaju se i Jularđija, spušta se i Pršir pokupiti loptu. Ali nema nikakvog boljeg rješenja u sredini, zatvorena je Kapulica. Vojtko, ovo je bilo nezgodno, pogodio igrača ispred sebe u glavu i morat će se igra zaustaviti. Tamo je upravo Dolček taj koji je nastradao. Šibenik je, dakle, izbacio Jadran iz Poreća u toj
prvoj rundi kupa. Jadran je poveo u 11. minuti preko Igora Lepinjice. Saša Marasović je izjednačio u 22. A onda Ivan Delić zabio za 2-1 u 71. S time da je Jadran od 84. igrao s igračem manje. Filip Šverko je tada zaradio crveni karton. Nadamo se da je sve u redu s Dolčekom. Šibenik nije igrao samo prvo izdanje Kupa 92. Nakon toga svako, ovo je 31. put da Šibenik igra Hrvatski nogometni kup, dok mi još jednom gledamo ovaj potez Dolčeka. U ovih 30 ranijih Šibenik je 9 puta ispao u prvoj rundi, 18 puta čak u osmini finala, 2 puta u četvrtfinalu i jednom je Šibenik izgubio finale. Dakle, samo 3 puta od 30 je Šibenik prošao osminu finala. 92. 93. sezona kada je izbacio Zagreb u osmini finala, pa onda ispao u četvrtfinalu od Zadra sa 3-2. I onda dugo si je čekao Šibenik ponovno prolazak osminu finala, odnosno, bolje rečeno, do sezone 2009-2010. Šibenik izbacio Rijeku u osmini finala, pa Osijek u četvrtfinalu, pa Varteks u polufinalu i na kraju u finalu izgubio od Hajduka. I opet prijete Šibenčani, ali do Araja neće lopta doći. Hajduk je tada slavio ukupno u finalu sa 4-1 te 2010. A treći i posljednji put kada je Šibenik prošao osminu finala bilo je u sezoni 19-20. Prvo je Belišće ispalo u osmini finala sa 2-1, a onda je od Lokomotive na kraju Šibenik poražen sa 4-0 u četvrtfinalu. Eto ih sada na korak, na neki način, do i četvrtog prolaska osmine finala Hrvatskog nogometnog kupa. Skače Araj pokraj Marjanovića, dobiva zračni duel, tu je Čop. Mina na pamet u sredinu samo prema Jularđi, koji glavom šalje loptu do Dolčeka, ubacuje se u prostor Rak. Čekat će se još i Bernardo Matić, ali Dolček će ići sam, Dolček između dvojce. Evo lopte kod Raka, ponovno Dolček, zaleđa nema. Skorup, pritišće ga Pršir. Mina na ljevoj strani. Araj pokazuje da želi loptu uz aut liniju. Mina će se sjuriti kroz sredinu. Kombinacija sa Čopom. Mina ulazi u kazneni prostor. Pada i to je jedan isterac. Kazneni udarac za Šibenčane od 53. minute. Evo velike šanse Šibenčanima da udvostruče svoju prednost. Žuti karton još i za Marjanovića. Da vidimo to još jednom, odlična kombinacija Čopa i Mine i na kraju Marjanović uklizao, pokupio nogu Mine i to je kazneni udarac za Šibenčane. Ove sezone 2 od 2 što se tiče udaraca s bijele točke. U oba slučaja Ivan Delić je bio precizan, a Delića sada nema, tako da će Čop preuzeti tu ulogu. Čop će biti izvođač kaznenog udarca za Šibenik od 54. minute. Sada već narančasti imaju priliku otići na plus 2. Čop ili Žiger, Čop ipak za 2-0. 2-0, 54. minuta, u razmaku od 6 minuta Šibenik ide na 2-0. Čopov isto tako treći pogodak kao i Dolčekov. Lokomotivi i Varaždinu zabio je Čop ove sezone u prvenstvu i sada zabija i Gorici u kupu. Razgovor Čopa i Žigera, nisam siguran zašto, ali čini mi se da postoji očito nekakva poveznica, da postoji nekakva interna pošalica, vrlo vjerojatno između njih dvojice, ali sasvim sigurno vrataru Gorice baš i nije do smijeha. 2-0 za Šibenik od 54. minute, evo dodatnih problema za Velikogoričane. Pričali smo malo prije kako je samo 3 puta Šibenik uspio proći osminu finala Hrvatskog nogometnog kupa i rekli kako su napravili dobar korak ka i četvrtom prolasku. A ovo je još jedan ogroman korak ka tome. Mensur Mujđa u kadru sa Ivanom Banićem, izrazi lica govore više od 1000 riječi.
Bršir proslijedio za Vagea, puštena prednost, dodavanje u nije prošlo, pa još jednom Vage, pa evo sada centar šuta Bršira koji je pogodio Vujnovića u leđa, a ovdje će obrana Šibenika očistiti loptu, novi aut. Vage. Jularđija, pritisak je Dolčeka i ovo je prekršaj Dolčeka i ovo je slobodan udarac za Goricu. Čini se da će to biti Seoba naroda, da, kreću svi prema 16-tercu. Nagazio je ovdje Dolček Jularđiju. A Raj će se morati pomaknuti kojih metar 2-3 unatrag. A Dolček će ostati tamo negdje oko centra, na njega će pripaziti Keita i Vage. Ubača i Bršira u gužvu, u srce kaznenog prostora, odbijeno do Jularđije. Jularđija prema drugoj vratnici, to će završiti u korneru. Drugi ubačaj iz kuta za Goricu, drugi u drugome dijelu. Luka Kapulica je izvođač. Centar šut odlazi na prvu vratnicu, ništa od prijenosa ka drugoj. Lopta dolazi do Dolčeka, već je krenuo Rak prema naprijed, ali Dolček se ne može okrenuti ovdje pokraj Vagea. Uspio izboriti ubacivanje sa strane. Vujnović, kratka kombinacija sa Brširom, pa Kapulica, Vage, opet 2-3 igrače u narančastome oko Vagea, Prokop radi prekršaj, opet imaju gosti slobodan udarac, opet prilika za ubačaj u kazneni prostor domaćina. 6 prekršaja Šibenika, 6 prekršaja Gorice, nova zadaća za Juricu Bršira. Svi igrači u bijelome na drugoj vratnici kreću sada utrčavanja ka prvoj i ovdje će biti suđen prekršaj upravo zbog jednog takvog utrčavanja. Patrik Olarić malo će zaustaviti igru, popričati i sa Jovičićem, popričati i sa Denijem Jurićem. Da, ovdje je, čini mi se, Vojtko bio taj koji je srušio minu na travnjak. A neće ići na ispucavanje Đaković, već će probati mirno izaći prema naprijed Šibenčani. Lopta u prazno, u prostor, da, tamo nema nikoga. Banić, Suk, Kruz, Raspopović, Prokop, Ante Mate Jurić i Luka Brlek. To je ostatak družine na klupi Gorice. Nekako ova imena Kruz, pa možda i Suk, Ante Mate Jurić, Prokop. To su možda imena na koja bi trebali obratiti pozornost s obzirom na njihovo i iskustvo, ali i ofanzivne uloge. I upravo dva igrača je pozvao sa zagrijavanja Mensur Mujđa. Moram priznati, iz moje perspektive, iz moje kuta, teško je vidjeti o kome točno riječ, ali bilo kako bilo, očekujemo dvostruku promjenu kod Gorice za koji trenutak. Novi prekršaj i novi slobodan udarac za Šibenik. Bernardo Matić. Dugo razmišlja o dijagonali, tek sada ona ide i tamo je zaplivao Keita. Lopta je kod Šibenika, evo novog ubačaja prema drugoj vratnici, prejako, samo novi gol out. Ponovno Edin Jularđija. Vage spašava glavom.
Jularđija, pa Marjanović. Samo do Mine. Mina, nebu pod oblake. Lopta će se odbiti od ograde ovdje na zapadnoj tribini. I je li vrijeme za izmjene? Ne, još ne. Samo Kolarić šalje Vagea, kojih 5-6 metara unatrag. Vage pod pritiskom, rješava to dodavanjem za Jovičića. Lopta bi trebala definitivno biti brža kod Gorice, ako nešto planiraju napraviti. Zabiti gol. Ovako, ovaj obrambeni blok, defensivni blok Šibenika je gotovo pa nemoguće probiti. Ostalom, to smo i vidjeli do sada, s obzirom da je Gorica upisala tek jedan poluspomena vrijedan udarac na utakmici. Dva, ako računamo i onaj pokušaj Jurića iz 46. koji je završio negdje kod korner zastavice. Jularđija. Kapulica. Pršir. Na rub 16 metara, to je odbio za kratko Perić, pa Kejta za Denija Jurića. Jurić u prostor za Kejtu, samo u gol out. I sada su spremne te dvije izmjene, sada će ih odraditi klupa Gorice. Pa da vidimo o kome je točno riječ. Sa brojem 33 iz igre ide Čejk Kejta, to smo nekako i najavili. Još početkom utakmice, a Luka Brlek dobiva svoje prve minute ove sezone za prvu momčad Velikogoričana. Prošle sezone je upisao jednu utakmicu, jedan nastup za Goricu i to jednu minutu protiv Dinama u 32. kolu. A sa brojem 9 Deni Jurić isto tako napušta Travnjak, umjesto njega sa brojem 26. Drugi Jurić, Ante Matej, je ušao u igru. Ante Matej Jurić koji ima onu dvostruku registraciju, pa tako igra i za Goricu i za hrvatski dragovoljac. Igrač koji je stigao iz treće lige prošle sezone, je imao fenomenalne brojke, bio prvi strijelac lige nakon prvog dijela sezone, odnosno na polusezoni. Stvarno, evo, ne mogu se točno sjetiti brojki, ali to je bilo nestvarno. Malo nastupa, puno golova. Još uvijek čeka na prvi u dresu Gorica. Čop se ubacio u prazan prostor, međutim, završio je u zaleđu. Mina. Mina pod prekršajem Kapulice. Evo novog žuto kartona u redovima Gorice. Kapulica od 64. minute. Prekršaja Gorice, 6 Šibenika. 4 žuta kartona kod gostiju, 1 kod domaćina. Kruce, Marjanović, Kapulica, Kejta, te Čop kod Šibenčana. Ubačaj ide opet prema sredini. To nije bilo loše, to je ubacio Skorup, a kreće kontra. Sada Gorice, probao je sam proći Luka Brlek kroz sredinu. Nije uspio. A Raj. Ušli smo već u posljednju trećinu utakmice, 65. minuta je u tijeku. Šibenik 2, Gorica 0, 48. minuta Ivan Dolček, 54. iz kaznenog udarca, tu je Čop.
čisto oduzeta lopta, kreće opet nešto brži izlazak Velikog Goričana i ova lopta je čak i upotrebljiva, doći će na kraju skroz do Anteja Mateja Jurića, pa povratna za Jularđiju, Jularđija se namješta na udarac i dalje traži prostor, Pršir je ovdje, Pršir će opaliti izvana malo preko grede. Ako se mene pita, drugi udarac Gorice na utakmici, ali mislim da naša statistika će kazati da je ovo treći, jer kažem, očigledno se računa i onaj pokušaj glavom potkraj prvoga dijela kada je opalio, odnosno kada je probao pucati Deni Jurić. Prširov pokušaj iz 66. je uvjerljivo najbolje nešto što je Gorica imala, barem u drugome dijelu, možda se mogu potući ova prilika i ona iz 42. za najbolji udarac. Što će sada reći Kolarić? Sada će Đaković zaraditi žuti karton. To je bilo zanimljivo vidjeti opet. Što li je u pitanju? Je li možda problem to što lopta možda nije stajala na liniji? Bilo kako bilo, idemo dalje. Će biti za goste. Gosti igraju deveto izdanje Kupa Hrvatske. Gorica u prvih osam jednom ispala u preliminarnoj rundi, dva puta u prvoj rundi, dva puta u osmini finala, jednom u četvrtfinalu te dva puta u polufinalu. Zanimljivo, eto, Šibenik je u prvih 30 izdanja Hrvatskog nogometnog kupa, koliko su igrali, tri puta prošao osminu finala, Gorica u 9 pokušaja, odnosno u 8 pokušaja, tri puta isto tako prošla osminu finala. To su bila posljednja tri kupa. Evo novog ubačaja, opet na rub kaznenog prostora, traže sada igranje rukom. Gosti smatraju da je Araj to nedopušteno primirio, a Araj već hita prema naprijed, Araj malo prejak for, Marjanović je uklizao i bit će gol auta. Nas naravno najviše zanima što se to točno dogodilo unutar kaznenog prostora, kako je Araj primirio tu loptu. Upisat ćemo kao dvojbenu situaciju, kao trenutak u kojem je gostujuća klupa tražila kazneni udarac. Nema prekršaja, sve je čisto. Izbacit će Skorup, a opet će Šibenik krenuti brže prema naprijed i opet će biti ubacivanje sa strane za Goricu. I čini se da Šibenik isto tako sprema promjene. Juan Mesa je jedan od dvojice igrača koje vidim. Drugi je Ivan Delić. Sve ofanzivnije i sve otvorenije je počela igrati Gorica, odnosno sve otvorenije počinje igrati Gorica. Vrlo vjerojatno će to biti i još otvorenije za koju minutu, a Šibenik se logično počeo još malo dublje uvlačiti i povlačiti. Imaju 2-0, Gorica za sada ne predstavlja nekakav veći problem za vratara Antonija Đakovića. Ovo je bio taj trenutak u kojem je Araj, čini se, loptu primirio rukom. Kažem, situacija iz 68. minute, Patrik Kolarić rekao je igra i dalje. Mina. Izlazak Marjanovića na Čopa, nema prekršaja. Ponovno Mina.
Mina za Čopa, Čop dolazi Jovičić pokupiti tu loptu, pa Pršire griješi, ovdje će spasiti Vage, Marjanović prema Žigeru koji je izgubio korak, pa ovo ispucavanje nije odradio možda najbolje. Evo novog prekršaja, sada će malo zaiskriti između Vagea i Araja, dolazi Mina primiriti situaciju, dolazi Pršir primiriti situaciju, tu je još i Kapulica bio kao miritelj, a vidjet ćemo što će odlučiti na kraju Patrik Kolarić, hoće li to biti kartoni za Vagea i Araja, Vage da, i to je to, samo je Musa Vage požutio. Da. Obje ruke oko struka Araja. Čist prekršaj. Delić i Mesa, kao što smo već i najavili, ući će u igru. Čop izlazi. Strelac pogotka iz 54. minute za 2-0. Ivan Delić, njegov 15. nastup u svim natjecanjima, 3 pogotka, to smo već spominjali ove sezone, prošle sezone u 34 prvenstvene utakmice, 10 pogodaka. Izašao je i Skorup, umjesto njega Juan Camilo Mesa. Ubačaj opet ide na rub 16 metara, opet to čisti Ljurarđija i opet se lopta odbija skroz tamo prema centru, ići će skroz i do Đakovića. Gorica je dakle u sezoni 19-20 izbacila Hajduk u osmini finala sa 2-1, nakon toga ispala od Slaven Belupa u četvrtfinalu istim rezultatom. Sezonu poslije 20-21 izbacila Lokomotivu u osmini finala, pa Hajduk u četvrtfinalu. Krasan ubačaj, krasan potez, nema zaleđa. Nema zaleđa, fenomenalna obrana Žigera. Sve sjajno pripremljeno, sve sjajno napravljeno i onda Žigerova fenomenalna intervencija. Eto, mislili smo da imamo vremena malo proći kroz brojke, kroz povijest, kroz statistiku. Nismo očekivali nešto ovako s obzirom na viđeno do sada. Na drugoj strani Brlek na lijevome boku. Njega je zaustavio Bernardo Matić. Perić. Pokazuje Mesa da odigra prema Mini. Opet Đaković i opet će ići na, pa mislio sam na ispucavanje, ali odlučio je odigrati loptu točno u noge igraču Gorice. Evo opet lopte kod Brleka, novi je centar šut, novi je blok, novi je aut za goste. Evo nam Žigera, heroja sada iz te 72. minute, a Raj sa fenomenalnim ubacivanjem i onda Dolček, čini se malo da se i poskliznuo u ključnom trenutku, obranio je Žiger sve jedno majstralno. Opet može sjemnuti kontra na drugoj strani, a Raj vuče, iza leđa mu je Vage, a Raj ulazi u kazneni prostor. Marjanović je klizeći start, ovoga puta je pravo vremen. Viče Patrik Kolarić, play, play. Požuruje Minu da loptu vrati u igru. Tu je Mesa. Mina. Mislav Matić. Za Đakovića. Dobar izlazak Vojtka. Još jedno Mina.
Rak pričekao, nadmudrio Brleka, pa može i on centrirati, ipak je to povratna za Dolčeka, još jedna povratna, Mesa je stigao do lopte, ali nije stigao do udarca, napravio još i prekršaj i dobit će žuti karton. Razmahao se Patrik Kolarić večeras. Tri žuta kartona kod Šibenika, pet kod Gorice, dakle ukupno osam. Ovo je bio odličan potez Raka, izbacio Brleka iz ravnoteže, lijepo pronašao Dolčeka na povratu i malo mu je pobjegla lopta, a onda Mesa kasni, kupi i loptu, ali i pršira. Prošlo je do Brleka. Jedan na jedan ide Brlek. Tu će biti, neće biti niti goal out, niti korner, bit će samo out. Ubacivanje sa strane, još jednom za Velikogoričane. Rome i Brlek bili su u tom duelu. Vojtko vraća loptu u igru, on će sada ubaciti u 16 metara, pokušaj da se lopta prebaci dalje, nije prošao, opet su tražili jedan isterac gosti, međutim lopta je i dalje, posjede i dalje kod njih, samo za kratko, ide kontra, sada Šibenika pršira u posljednji trenutak ispred Dolčeka. Jurić prekršaj u napadu. Rom je završio na travi, Rom se drži za lijevi gležanj i pozvat će se opet liječnička služba Šibenika. A možda da vidimo i onaj trenutak u kojem su tražili jedan isterac opet gosti. Već su ga ranije tražili prije kojih desetak minuta. Da vidimo to ovdje. Tu je Rom bio u toj situaciji i tu se isto tako čini da je tu bilo igranja rukom. Tražili su već kazneni udarac gosti i u 68. kada je Raj bio taj koji je, čini se barem, loptu isto tako dirao rukom, a mi ćemo to vidjeti još jednom. Teško je procijeniti je li to noga ili ruka, bilo kako bilo, idemo dalje. Idemo na novu promjenu kod Gorice, Luka Kapulica je završio današnju utakmicu. A umjesto njega u igru je ušao Kajo Kruz. Još jedan napadač, 1, 2, 3, 4, 5 promjena napravila je klupa Gorice. Dakle, sve karte bačene su u napad, pa što bude, bude u ovih posljednjih 15 minuta sa naravno sudačkom nadoknadom. Mina, Mesa, Bernardo Matić, pa još jednom Mina, Mesa u sredini sa dosta prostora ispred sebe, lopta na lijevi bok gdje je Araj, Mario Citanović do sada je odradio dvije izmjene, Mina i ponovno unatrag do Mislava Matića. Dakle, Gorica prije dvije sezone, 4-1 je ispala u polufinalu kupa od Dinama prošle sezone. Prvo izbacila Mladost Ždralove u osmini finala, pa onda Istra 2-2, 4-2 na 11 terce u četvrtfinalu i na kraju Gorica je izgubila na Poljudu od Hajduka 2-1 u polufinalu. Kasnije će se pokazati naravno i osvajača ovog natjecanja. 27-29, eto spomenuli smo Marija Cvitanovića i njegove promjene. Sa brojem 29 Saša Marasović ulazi u igru. Izlazi Niko Rak. Već smo pričali o Marasoviću, upravo je on bio strelac tog pogotka protiv Jadrana iz Poreća. Izlazi i Haruki Araj. A sa brojem 34 Karlo Špeljak ušao je u igru.
Tako da sada je Citanović odradio četiri promjene, ostaje mu još jedna, koju vrlo vjerojatno čuva za one posljednje minute, posljednje trenutke ovoga dvoboja. Karlo Špeljak, 19-godišnje lijevo krilo, to je u stvari pozicija za poziciju izmjena, ove sezone već prikupio i 8 nastupa, ovo mu je 8. za Šibenik, igrač koji je stigao iz Lokomotive. Tamo je prošle sezone igrao za juniore, čak i jedan nastup ima i za seniore. Biće aut za domaće. 10 minuta do isteka 90. Ante Matej Jurić. Jularđija krasno između dvojce. Evo lopte na lijevi bok. Evo prilike i za novi centar šuta. Tri igrača u bijelome čekaju u sredini. To je za kratko samo odbijeno. Pa nova prilika. Vujnović nije uspio doći do udarca. Jularđija i dalje. Jularđija na malom prostoru u driblingu. To će na kraju svega izbaciti Perić. Što je moguće dalje. Ostaje posjed kod Velikogoričana. Marjanović. Promjena strane, nije bila dobra. Dolček, u sredini ne može do lopte doći Marasović jer je pod prekršajem. Još jedna utakmica ostala i Šibeniku i Gorici do kraja prvenstva, odnosno do kraja ovog dijela prvenstva, jesenskog dijela. Šibenik će igrati protiv Osijeka. To je utakmica koja će se igrati u nedjelju. Utakmica koja kreće od 15 sati, dok će Gorica dočekati Varaždin od 12 sati 55 minuta, tako da jedni igraju iza drugih. Naravno, stiglo je to posljednje kolo, stigli su posljednji dani. Evo opet jednog duela, evo opet jednog prekršaja, evo opet jednog žutog kartona. Aleksandar Jovičić u 83. minuti. Šesti požutjeli igrač kod Gorice na današnjoj utakmici. Pričali smo već i ranije, probala je Gorica igrati upravo protiv Dubrave u kupu po prvi puta sa trojicom u posljednjoj liniji. To nije izgledalo dobro. Dva primljena gola danas sa gotovo pa cijelom posljednjom linijom požutjelom. Keita, Jovičić, Marjanović, Kruce i Vage. Samo Vojtko nije zaradio žuti karton od posljednje linije Velikogoričana, kao i Brlek koji je ušao tek kasnije, ali da vidimo samo ovaj sada trenutak ispred kaznenog prostora Gorice. Odličan dribling Dolčeka, pa ubačaj prema drugoj vratnici. Tamo je to bilo previsoko, prejako da bi stigao Bernardo Matić do udarca. Pa vidjet ćemo u budućnosti kako planiraju dalje Velikogoričani po pitanju tri ili četiri igrača u zadnjoj liniji. Lokomotiva Istra, Slaven Belupo Hajduk, Gorica Varaždin, Šibenik Osijek te Rijeka Dinamo. To su parovi posljednjeg kola Supersport Hrvatske nogometne lige, s kojim ćemo se oprostiti od 2022. Naravno, nakon čega slijedi i svjetsko prvenstvo. Jedni viću korner, drugi viću nije diro. Patrik Kolarić kaže gol out. Osam udaraca Šibenika, četiri Gorice. 3-0 u udarcima u okvir za Šibenčane. Od ta 3-2 su završila u mreži. A ovdje će i Pršir požutjeti. Pa već kada je bal, neka je maskenbal. Eto, Halloween je prošao prije 9 dana. Malo su zakasnili igrači Gorice. Obojali se u žuto. Čak sedmorica. Ne
Ubacit će Marasović loptu u kazneni prostor, neće ju ubaciti u kazneni prostor jer će pogoditi Kruza koji staje od desetak metara ispred njega. Možda nova prilika za Marasovića, da, sada to ipak ide prema 16-tercu. Marjanović je skočio, pa probat će ovdje još jednom Šibenčani možda izvana zaprijetiti. Prekršaja nema, kreće nova kontra Gorice, vuče prema naprijed loptu Ante Matej Jurić. Međutim, vrlo brzo ostaju gosti bez nje. A ovo je zaleđe, zaleđe Delića, manje od 5 minuta do isteka 90-te. Brlek. Brlek u sredinu, prema Kruzu zavrnuto, ali nije prošlo, ali još jedan Brlek, evo novog ubačaja, ide prema toj lopti Đaković i Đaković uhvata u ruke. Pokazuje Đaković mini da otvori lijevi bok, Mina ga možda nije baš najbolje razumio, jer se nije pomakao s mjesta gotovo. Mesa. Brlek. Opet utrčava u prostor Ante Mate Jurić, opet dobro čita Perić. Jularđija, Jovičić, Marjanović, Vage. Ponovno Marjanović, trk po desnoj strani, prati ga Delić i ovdje... Ovdje se Delić počeo ispričavati Marjanoviću zbog udarca u glavu. Nije se oglasio Patrik Olarić, nije podigao svoju zastavicu Željko Bučar. Fair play čini se potez. Će uslijediti ovdje, da, tu je došlo do udarca u glavu i Delić je sada isto tako u manjim problemima. Podloče se liječnička služba, ali odradit će se i zamjena. Čini se da u tom duelu, u tom glavom u glavu je Delić čak izvukao deblji kraj, jer Delić je i dalje u problemima i odgodit će se ova izmjena. Prvo ćemo vidjeti, prvo će odlučiti klupa Šibenika može li Delić uopće nastaviti. Da vidimo to još jednom koliko je to doista bilo. A da, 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 isprike, učinilo mi se da je Delićeva ruka završila na glavi Marjanovića, da se zato Marjanović primio za glavu. Ne, to je bilo glavom o glavu i Delić, da, Delić je u malo većim problemima nego Marjanović, ali čini se da će moći, da, moći će Delić nastaviti ovaj dvoboj, tako da sve će biti u redu i može se sada ta promjena odraditi. Aha, izašao je iz igre Ivan Dolče koji je ovdje kod zapadne tribine zapljeskao, zapljeskali su i navijači, njih 309. Leon Kreković ušao je umjesto njega. Za ovih posljednjih 5, 6, 7 minuta sa sudačkom nadoknadom. Dakle, oba strijelca izašla su iz igre. Dolček iz 48. Čop iz 54. Mesa, Delić krasno petom, već za svježeg Krekovića, već ubacivanje sa strane, sa Velikogoričane. Rekli smo već, Gorica je znala ispasti i u preliminarnoj rundi, to je bilo od BSK Bijelog Brda 2016. BSK Bijelog Brdo koje je izbacilo Rijeku danas. Bilo je i Šibenik je znao ispasti isto tako od niža ligaša, Zagorac, budućnost Hodošan, pa još jednom Zagorac, Nehaj, Nafta, Šivanić, Moslavina, Radnik iz Sesveta, Gošk, Dubrovnik, Podravina iz Ludbrega i
igrala je momčad Šibenika, na primjer, u sezoni 99-2000 protiv Španskog. Tada je Šibenik prošao dalje, pobjedivši Špansko u Španskom sa 2-1. Čekamo i sudačku nadoknadu, čekamo četvrtog sudca Antu Terzića da nam pokaže svoj semafor na kojem piše 3 minute. Dakle, još 180 sekundi na Šubičevcu. Čini se gotovo pa nemoguće da Gorica ovdje izvuče produžetke. Vojtko. Zanimljivo, ovo će danas postati prva pobjeda Šibenika na Šubičevcu protiv Gorice u 10 međusobnih utakmica, odnosno prva nakon prve međusobne. 30. rujna 2012. igrali su Šibenik i Gorica i tada je Šibenik slavio 2-1. Nakon toga, u idućih 9 međusobnih utakmica na Šubičevcu između Šibenika i Gorice, u svim natjecanjima niti jednom Šibenik nije slavio. 10 međusobnih, računajući HNL, prvu, drugu ligu i kup. I kažem, 30. rujna 2012. 2-1 pobjeda Šibenika. Damir Milanović je zabio za Goricu, za Šibenik Miro Slavica i Marko Pašić. I eto, od prve međusobne ovdje u Šibeniku do ove, Šibenik nije niti jednom slavio protiv Velikogoričana. Zanimljivo, Saša Sabljak, pomoćni trener Gorice, koji je danas naveden kao glavni trener s obzirom na situaciju u klubu, igrao je u toj utakmici, igrao je tada za Goricu. Danas, eto, na klupi sjedi i sada kao trener isto tako upisuje poraz na Šubičevcu. Nije izašao Žigar na loptu, Kreković će doći do nje, Kreković će zavrnuti kroz 5 metara, lopta će otići skroz na drugu stranu. Evo novog ubačaja, od bloka odlazi u korner. Biće ovo 5. ubačaj iz kuta za Šibenčane, prvi u drugome dijelu. Za kasnije malo tu na loptu bio Ivan Delić. Kako god, nije više niti bitno. Čekamo samo posljednji zvižduk suca Patrika Kolarića, jer smo ušli u tu posljednju minutu nadoknade. Još 40 sekundi. Neće se ići niti na ubačaj. Da, tamo dva igrača Šibenika u kaznenom prostoru. Svi su ostali u stvari ovdje negdje oko centra. I ovime, u stvari, još nismo kompletirali četvrtfinale Hrvatskog nogometnog kupa, ali znamo gotovo sve. Čekamo još samo veljaču i sraz između Splita i Dinama. Slaven Belupo, Hajduk, Rudeš, BSK, Bjelobrdo, Lokomotiva, Osijek, Šibenik i, kažem još jednom, ili Split ili Dinamo. To ćemo saznati sredinom mjeseca veljače. Patrik Kolarić u ovome trenutku i službeno je označio kraj ovoga susreta. Šibenik Gorica 2-0 na kraju. Dolček 48 za 1-0. Duje Čop iz kaznenog udaraca u 54. za 2-0. Recimo još jednom ove najbitnije informacije. To je da je ovo prva pobjeda Šibenika na Šubičevcu protiv Gorice nakon rujna 2012. godine, nakon što su osam puta za redom Šibenčani ili gubili ili uspjeli izvući samo remi, te eto, Šibenik četvrti puta u svojoj povijesti prolazi osminu finala. 92. 90